Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Jučer je korisnicima Centra za inkluzivnu podršku Slavonski Brod predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović svečano uručila kombi vozilo i tako održala svoje predizborno obećanje. Predsjednica Republike Hrvatske darovala je kombi vozilo kupljeno nadoknadom države za sredstva utrošena u predsjedničkoj kampanji. Službenoj dodjeli na Pantovčaku prisustvovali su predstavnici centra zajedno sa svojih 15 korisnika i njihovih voditelja te izaslanstvo Županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Prilikom službenog prijema u svom uredu predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović poželjela je toplu dobrodošlicu korisnicima centra. Uz pohvale radu Centra za inkluzivnu podršku u nekoj od budućih prilika najavila je svoj ponovni posjet našem gradu. Svi članovi Centra za inkluzivnu podršku, roditelji su presretni i prezadovoljni, dakle, sa obećanjem, predizbornim obećanjem naše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović za evo donirani kombi koji će nam zaista poslužiti u svrhe. Budući da mi imamo 65 korisnika, neki trebaju prevoz, neki trebamo prevesti stvari za posao, znači našu pakirnicu koju imamo. Dakle, zaista, evo, da čovjek ostane bez riječi. I šta mogu reći, samo veliko, veliko hvala našoj predsjednici i evo našoj Brodsko-posavskoj, dakle, članovima HDZ-a iz naše županije. Dvoje ljudi lakše je ozlijeđeno na autocesti A3 u smjeru Bajakova 4 km prije izlaza kod Babine Grede kada se jučer oko 16 sati zapalio automobil kojim je upravljala državljanka Turske. S njom je u automobilu bio i muškarac, također državljanin Turske. Žena je pretjecala kamion iz sada nepoznatih razloga i ispred kamiona skrenula u desno. Zabila se u zaštitnu ogradu, a auto je po njoj klizio te je na kraju probio. Auto se vjerojatno zapalio zbog trenja. Na mjesto nesreće ubrzo je stigla policija i hitna pomoć koja je muškarca i ženu iz preventivnih razloga prevezla u opću bolnicu u Vinkovce. Na mjesto nesreće stigli su i vatrogasci, no automobil je u potpunosti izgorio. Uloženo se uvijek vraća, kaže Ivan Šeremet, multimedijalni umjetnik koji je i dalje najzastupljeniji domaći autor izvan Slavonskog Broda. Od početka ove godine sudjelovao je na nekoliko važnih izložbi u Zagrebu i Osijeku. Prvenstveno na velikoj zagrebačkoj izložbi 80. Slatka dekadencija postmoderne, otvorenoj u ožujku, gdje su se predstavili najveći hrvatski autori iz različitih područja likovnosti, performansa, fotografije, dizajna, arhitekture, filma i glazbe, koji su ostavili veliki trag u umjetnosti 80. godina. Uslijedile su samostalne izložbe u Muzeju likovne umjetnosti u Osijeku te Zagrebačkom institutu za suvremenu umjetnost. Posljednja u nizu otvorena je u Zagrebačkoj galeriji Prozori gdje Šeremet izlaže radove pod nazivom Pošto pamet. U nastavku sezone očekuju ga još nekoliko zanimljivih umjetničkih projekata. Nastavljam jednu kvalitetnu i već ostvarenu suradnju sa Rijekom, sa riječkom scenom, koja je vrlo, vrlo intenzivna, kvalitetna, poslije Zagrebačke, po meni to je najvažnija scena vizualne umjetnosti. Krajem ovoga mjeseca pozvan sam na dane performansa, to nije pravi naslov, ali to će se održati po izboru Slavena Tolja. U riječkom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca. Dakle, negdje krajem mjeseca. Također, u duboku jesen dobio sam odobrenje za korištenje rezidencijalnog programa KAMOV u trajanju od mjesec dana koje ću, nažalost, morati skratiti za 15 dana. Dakle, tamo ću boraviti negdje oko 15 dana. Stolnoteniski klub Obrtnička škola Brod zajedno s obitelji Glavaš bio je domaćin i organizator jubilarnog 10. izdanja memorijalnog turnira Toni Glavaš. Igra se u sjećanje na tragično i prerano preminulog člana, igrača i suca. Ove godine u 6 kategorija nastupilo je 70 igrača iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. U kategoriji najmlađih kadeta naslov je osvojio Pavle Ivanišević, član Strnca iz Nove Gradiške.
Kod mlađih kadeta prvo mjesto pripalo je Juraju Lovriću iz obrtničke škole Brod. U kadetskoj konkurenciji najbolji je bio Luka Kovačević iz Požege. U juniorskom turniru prvo mjesto osvojio je Antonio Krolo, član Brodskog graničara. U glavnom seniorskom turniru slavio je Ivan Horvat iz Vukovara, dok je kod veterana najbolji bio Robert Župan iz stolnoteniskog kluba Filip iz Slavonskog Broda. Iako natjecateljski karakter uz puno dobrog stolnog tenisa nije izostao, u prvom planu ipak je bilo sjećanje na Tonija. Na ovom našem memorijalnom turniru možda taj natjecateljski karakter, dakle, možda i nije samo u prvom planu, međutim, neovisno o tome dolaze i kvalitetni igrači. Moram reći da kroz niz ovih godina, jel, na našem turniru zaista je prodefiliralo jako kvalitetnih igrača, pa i igrača najvišeg ranga natjecanja. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, ali su uz više oblaka mogući kratkotrajni lokalni pljuskovi s grmljavinom. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura zraka većinom od 26 do 31 Celzijev stupanj. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost i lijep pozdrav.